uz nacionalnog ravnatelja papinskih misijskih dijela Bosne i Hercegovine, magistra velečasnog Tomu Kneževića. Na 10. godišnjoj skupštini sudjelovali su dijacezanski ravnatelji papinskih misijskih dijela BiH, prečasni Pavo Šekerija iz Vrhbosanske nadbiskupije, don Ivan Štironja iz Mostarsko-Duvanjske i Trebinsko-Mrkanske i monsignor Vlado Lukenda iz Banjolučke biskupije. U radnom dijelu skupštine sagledan je cjelokupan rad tijekom prošle 2010. godine, ali je donesen plan rada za 2011. kako bi misijsko poslanje crkve na ovim prostorima urodilo očekivanim plodovima koji pred svaku nacionalnu upravu papinskih misijskih dijela u svijetu stavlja Rimska središnjica i Vatikanski zbor za evangelizaciju naroda. U 10 dosadašnjih godina u Bosni i Hercegovini postignuti su respektabilni rezultati. Najveće postignuće da su vjernici i katolici u Bosni i Hercegovini od Hercegovine i Središnje Bosne do Postavine postali svjesni svoje odgovornosti za misije i misijsko poslanje. Prošla su vremena ja u središtu i samo meni potpora, nego brat čovjek preko crkve, u domovini i opće crkve kome želim pomoći i uprisutiti Krista koji sebe daruje drugima. Središnjica pomaže brojne misionare i misionarke koji pastoralno djeluju u različitim zemljama svijeta. Središnjica se osim obveza prema općoj crkvi, to je misijska nedlja, to je bogojavljenje i to je djela Svetoga Petra, i itekako je mislila na projekte naših 92 misionara i misionarki, ali isto tako za projekte koji su oni zastupali, a to su kumstva, to su bolnice, to su isto tako izrada mlinova, prodavnica i tako dalje, s jedne strane. S druge strane, isto tako bila je snažna potpora u granicama svojih financijskih mogućnosti, kako bi naši misionari mogli voziti auto, kako bi isto tako mogli kupiti sebi hlače i tako dalje. Sve ono što su naši dobri i plemeniti ljudi darivali za naše misionare i misionarke, i njihovu siročad i njihove jadne ljude o kojima skrbe. Ne samo duhovno, nego isto tako i materijalno. Apostolski nunci u Bosni i Hercegovini, Alessandro Deriko, uručio je don Ivanu Štironji papino imenovanje za novog ravnatelja Nacionalnog vijeća papinskih misijskih dijela Bosne i Hercegovine, jer je dosadašnji don Tomo odradio dva mandata, a upravo toliko je predviđeno najviše da se ta dužnost može obnašati. Istovremeno, za ogroman rad i svesredno angažiranje u središnjici, kao i za zasluge u ustroju katoličkog vojnog dušobrižništva u oružanim snagama BiH, koje je nedavno preraslo u vojni ordinari, Sveta Stolica je don Tomi Kneževiću dodijelila počasni naslov monsignora. Kao dijecezanski ravnatelj papinskih misijskih dijela za biskupiju Mostarsko-Duvanjsku i Trebinsko-Mrkanjsku, već 11 godina, znači od 99. imao sam čast surađivati s don Tomom i treme sigurno može biti i mora je biti, ali nadam se uz Božju pomoć, uz pomoć njega kao bivšeg ravnatelja i uz pomoć suradnika dijecezanskih ravnatelja papinskih misijskih dijela iz Sarajeva i iz Banja Luke i uz pomoć sestre Fidelis tajnice misijske središnjice, ja mislim da ćemo nastaviti tamo gdje se danas stavio zarez. Treba svakako pripomenuti kako je za izvrsne rezultate Nacionalne središnjice papinskih misijskih dijela Bosne i Hercegovine zaslužna i tajnica sestra Fidelis Lučić, koja je, kako je istaknuo dosadašnji ravnatelj, srce i duša svih aktivnosti koje su se odvijale za ovih 10 godina. Naravno, tu su i vjernici koji sve više cijene ono što hrvatski misionari i misionarke rade širom svijeta.